Rijeke su majka naše zemlje. Teku kroz našu istoriju i folklor i povezuju nas kao narod. One nas hrane i osvježavaju. Okrepljuju nas i podmlađuju, ne tražeći ništa za uzvrat. Iznenađujuće je koliko se od začetka civilizacije oslanjamo na njih, a sa koliko malo poštovanja upravljamo njima, zaboravljajući da sve blagodati u kojima uživamo nisu ništa više od njene milosti. Možda je najveća korist koju imamo od divljih i očuvanih rijeka nevidljiva, jer nam u očuvanom stanju daju ravnotežu i stabilnost. Jedna od takvih rijeka je Komarnica. Svoj put od Durmitora do Crnog mora je, prelazeći sve prepreke, milionima godina probijala kroz stijene, vajajući jedan od najljepših evropskih kanjona, Nevidio. Komarnica, pomalo gorda ali velikodušna, cijelim svojim tokom hrabrog posjetioca nagrađuje najljepšim pogledima, slapovima, vodopadima, izvorima, bukovima, prirodnim bunarima, liticama iz kojih rastu stogodišnji raskošni borovi, šumskim terasama javora i lipe. Kada se oštre stijene razmaknu, ona nastavlja da teče slobodno, kroz usjeke u kamenu i najraznovrsnije šume, a svoj put završava ulivajući se u Pivsko jezero. Prva 4 kilometra kanjona Komarnice su zastrašujuće visoki i uski, toliko da se nebo gotovo samo nazire kroz pukotinu. Otuda i naziv Nevidio, posljednji otkriveni kanjon u Europi. Tokom dugih perioda u kojima je Europa bila pod ledom, ovaj kanjon bio je utočište brojnim vrstama biljaka i životinja. Upravo iz ovakvih kanjona živi svijet je opet nastanio naš kontinent. Samo tako netaknuta i divlja mjesta mogu nam dati odgovore na najrazličitija pitanja o prirodi, o evoluciji, o preživljavanju i o isprepletanosti živog svijeta. Mala je vjerojatnoća da danas u državama Evropske unije možemo da sretnemo ovako divlje i netaknute rijeke. U periodu industrializacije ovakve rijeke su u Evropi degradirane ili potpuno uništene, a mi imamo sreću da imamo veliki broj ovako divljih i netaknutih rijeka i da čak skoro sve rijeke sa sjevera Crne Gore možemo koristiti kao izvor vode za piće. Crna Gora je jedna od rijetkih zemalja u kojima se još uvijek skrivaju posljednje prirodne i slobodne rijeke Europe. Dužni smo nama, našim potomcima i prirodi da ta bogatstva sačuvamo od pohlepe. Rijeke su podsjetnik da život nije moguć bez vode i da su naši životi sa njom u potpunosti isprepleteni. Zato trebamo naći način da zaustavimo gubitak prirode. Usmjerimo se na obnovu važnih staništa i razvijamo prave tehnologije na pravim mjestima, kako bismo napokon kreirali budućnost za ljude, rijeke i prirodu.